Lijepi pozdrav svima, moje ime je Zoran Vinjević i dobrodošli u 60 sekundi za novi početak. Pitanje danas mi je postavila Ines i njezino pitanje glasi: da li se život može promijeniti u 60 sekundi? Gledajte, promjena je moguća u zavisnosti što vam se događa u životu. Ponekad se život promijeni doslovce u 10 sekundi. Automobilske nesreće, dobijete na lutriji, pronađete vaš zašto. I mislim da je ovo ključ za promjenu. Najveći broj ljudi ne može kreirati promjenu zato što ne zna njihov zašto. Žele nešto, ali nisu definirali svoj zašto. Da bi se promjena mogla manifestirati, odluka i akcija moraju biti usklađene i vođene onim zašto. Zbog čega želite promijeniti rezultate? Zbog čega je to bitno za vas? Što bi to značilo u vašem procesu rasta, nadogradnje i napretka? Mislim da su ovo pitanja koja sebi morate postaviti prije nego donesete odluku da ćete činiti nešto novo u životu. Zbog čega želite ostaviti cigaretu? Zbog čega želite ostaviti alkohol? Zbog čega želite ostaviti partnera? Zbog čega želite novu promjenu? Što je onaj zašto koji vas vodi na put do toga? Kakvu će to kvalitetu imati na ostatak vašeg života i ono što želite kreirati? Mislim da su ovo pitanja koja vi sebi morate odgovoriti i ako odgovorite na ova pitanja kako treba i ako nađete inspiraciju koja će biti vaša točka vodilja, vaša crvena nit kroz život, onda je odlukom u manje od 60 sekundi moguće napraviti promjenu. Da se razumijemo, morate respektirati i zakon inkubacije, gdje danas sijete sjeme onoga što ćete žeti sutra, preksutra ili tako dalje. Ali sve počinje od odluke, a odluke se mjere akcijom. Akcija je moguća jedino ako znate svoj zašto. To je bilo današnjih 60 sekundi. Hvala što ste bili sa mnom. Ispunite preko ovog linka možda vaše pitanje na koje želite odgovor i čujemo se u sljedećih 60 sekundi za 2-3 dana. Hvala lijepa i doviđenja.